Dobro večer svima. Priznaćete, Hrvatsku nije teško voljeti, pa ipak je to najljepši komadić zemlje pod nebeskim svodom. Ili kao što bi moji bednjanci rekli, najljepši kemauček svijeta. No malo je teže ipak razumjeti. Zato smo mi ovdje da u sljedećih 70 minuta nešto novo naučimo o Hrvatskoj, spoznamo i saznamo i radujemo se u emisiji koja se zove Volim Hrvatsku! Tako!